Stotina mladih policajaca prisegnulo je danas biti jamac sigurnosti svakog građanina u Hrvatskoj. Ministar ih je pohvalio i obećao dobre radne uvjete. No stvarnost je daleko od toga. Početna plaća im je svega 3.400 kuna, a kada ih pošalju u bilo koji dio Hrvatske nemaju plaćan smještaj, nego od te 3.000 kuna trebaju preživjeti. Prisegu da će svjesno i časno obavljati svoj posao dala su 323 polaznika policijske škole Josip Jović. Najuspješnijima polaznicima ministar Ostojić uručio je i priznanja. Moj pokojni otac je isto bio policajac, tako da cijela obitelj je u odori. Znam samo da ću se potruditi da budem što bolja policijska službenica. Prisezi je prisustvovalo više od 1200 članova obitelji. Dragi Bog odabrao da nam dijete bude policajac, čuva druge, pomaže, da savjesno to obdržava, znači nema većeg ponosa za roditelja. Posao ovi mladi policajci neće dugo čekati, tvrdi Ostojić. Redovito brinemo o redovnom prijemu onoliko koliko nam treba. I to vam je razlog zašto ja mogu garantirati da će oni vrlo skoro biti na svojim poslovima. Njihova plaća nije visoka. Znači negdje oko 3.400 kuna. Mladi policijski službenici u sljedećih godinu dana bit će raspoređeni na poslove diljem Hrvatske. Najviše policajaca nedostaje u Istarskoj i Dubrovačko-neretvanskoj policijskoj upravi, a upravo to vide kao jedan od problema u nezavisnom sindikatu policije. Dolaze na pozicije gdje nemaju adekvatne smještaje, gdje je skupo i tako dalje, jednostavno teško im je preživjeti i opstati dole. Osim plaća od 3.400 kuna, ono sigurno što će ovi mladi policajci dobiti jesu dvije majice, za koje pojedini stručnjaci tvrde kako će kod policajaca dovesti do higijenskih, ali i zdravstvenih problema.